Svestrani umjetnik, glazbenik ponajprije poznat kao kipar, Vitold Košir predstavio se varaždinskoj publici svojom izložbom skulptura nazivom Raspukline, a koja je otvorena u Varaždinskom galerijskom centru. Svakako jedinstvena izložba privukla je pažnju kako varaždinske javnosti, tako i njegovih kolega likovnih umjetnika. Raspukline su nastajale oko 2 godine, te imaju zanimljivu poruku. Raspukline su serija skulptura koja se naslanja na jedan cijeli niz skulptura koji se bavio glazbom i pitanjem postojanja vremena u likovnoj umjetnosti. I sad, kako sam se bavio poput ove skulpture, stvarima koje se čak verbalno naslanjaju jedna na drugu, u glazbi se spominju melodija, tema, nota, ritam, to se naravno isto tako zove u skulpturi, pokušao sam to približiti jedno drugome. A onda mi se učinilo da ako skulpture mogu imati ovakvu bujnu strukturu, da je možda se može napraviti, to je potpuno obrnuto, dakle da se struktura potpuno hladi, a da se događaj napravi prema unutra tako. Koliko su dugo zapravo Raspukline nastajale, odnosno koliko dugo žive kao izložba? Pa u mojoj glavi žive 2 godine, a zapravo su odraz onoga što bi ja nazvao današnjim pejzažom. Dakle, kad hodamo po cesti, gledamo što se događa sa asfaltom, asfalt režu, on puca, na njemu se događa svakakve promjene, ostaju nekakvi tragovi grada, to je nešto što me zapravo vodilo. Ravnatelj galerijskog centra Ivan Mesek uz najavu još nekoliko interesantnih izložbi i o ovoj, kao i o samom autoru, ima samo riječi hvale. Vitold Košir, ovako je, poznanik iz davnih vremena još iz Zagreba akademije, ali mislim, vrlo zanimljiva osobnost, čovjek koji je kipar, likovnjak, završio akademiju likovnu, ali isto tako svoj kruh zarađuje kao glazbenik, svira u filharmoniji. A još je to isto zanimljiv detalj, bavi se sokolarstvom. Znači, jedna vrlo zanimljiva osobnost, ali bez obzira na to, mislim da Varaždinci, publika koja je danas u velikom broju došla i izvan Varaždina i iz Zagreba, može u ovom prostoru vidjeti jednu lijepu poetiku, skulpture, kiparstvo koje nismo baš često imali prilike u ovom prostoru staviti na uviđaj javnosti. Izložba će biti otvorena do početka prosinca ove godine, pa svakako do tada iskoristite priliku i dođite je pogledati.